daleko, na najdaljem sjeveru, stajala je začarana šuma. Vidio si začaranu šumu? Da, bilo je to čudesno mjesto, ali nešto je pošlo po zlu. Od tada nitko ne može ni ući, ni izaći. Opa, tata, kakva priča! Što bih ja bez tebe? Uvijek ću ti biti tu. Je li ti Elza djelovala čudno? Pa, djelovala je kao Elza? Javlja mi se glas. Glas? Što to znači? Jesmo na lipice! Otpuhat će me! Imam te! Kraljevstvo je u opasnosti. Disney predstavlja Idi i nađi taj glas. Možda ima odgovore. Ja idem s tobom. Ana, ne. Popela sam se na sjevernu planinu, preživjela smrznuto srce i spasila te od svog bivšeg dečka. Pa, nemaš izbora. Idem. To je normalno. Gdje smo to? Kako ste ušli u šumu? Magla nas je propustila. Nemoguće. Otkud vam čarobne moći? ove godine. Elza, bježi od tamo! Ne možeš me slijediti u vatru. Onda ne trči u vatru. Puštaj sve iz prošlosti. Čarolija je zavodljiva. Bez tebe mogla bi je posve obuzeti. Slijedi zov. Zaštitite Arendel pod svaku cijenu. Vjerujem u tebe, Elza. Više od ičeg na svijetu. Snježno kraljevstvo 2. Jedno pitanjice. Hoće li nam smrtna opasnost od sad postati svakodnevna stvar? Uskoro u kinima.